u ime kluba. Može kolega Čurić u ime kluba HDZ-a. Hvala lijepa gospodine predsjedniče. Ja se kanim ovdje osvrnuti na točku dnevnog reda, a ne na amandman. I htio bih u biti ovako opušteno, dakle bez pretjerane strasti, jer sam dobio nekakve komentare da sam previše temperamentan. Tako da neću biti temperamentan, nego ću biti sad smiren, ali ću pred vas iznijeti neke informacije. Dakle, prije svega, vi gospodine gradonačelniče imate i platno i škare za proračun i za odluku gdje će ići novci građana Pule i poreznih obveznika, pa tako kad se govori o našim umirovljenicima i potrebi da oni koji su u najtežem financijskom položaju, a to je ova točka dnevnog reda, jer sad govorimo o umirovljenicima i jednom pokušaju vaše inicijative da na onaj moj prijedlog koji sam dao na općenito ispred HDZ-a na proračun za 2020. godinu, kažem ne amandman već prijedlog, a on je glasio, podsjetit ću vas, značajno povećati iznose pomoći pulskim umirovljenicima, povisiti potpore za 100%, a sukladno proglašenju Pule najuspješnijim hrvatskim gospodarskim gradom. Pa nisu li upravo pulski umirovljenici svojim mukotrpnim radom i godinama odricanja doprinijeli ovoj laskavoj tituli? Iznosi potpora umirovljenicima u Puli više od 10 godina nisu usklađivani. Preciznije, potpore nisu korigirane još od odluke tadašnjega gradskog poglavarstva grada Pule na sjednici održanoj 13. ožujka 2008. godine. E sad, na takozvanom sastanku za koji sam ja i pitao na samom sastanku, je li to tajni sastanak, javni sastanak, tko piše dnevni red, pa ste rekli da mi to sami definiramo sebi kako mi želimo, ali svakako ću tu podvući da je to bila jedna dobra inicijativa sa gradskom vlasti, da ima sastanke prije same sjednice i sa oporbom. Znači ja tu inicijativu kao takvu pozdravljam. Ali što je bitno reći sada? Bitno je reći ono kako ste i vi nama kazali, pa da tako ja i građanima Pule prenesem. Vi ste kazali sljedeće: taj vaš prijedlog je dobar, nažalost mi ga nećemo prihvatiti, ali ćemo ga prihvatiti jednim malim dijelom, da ispadne da nije baš da smo tako grdi i zločesti, da smo bezosjećajni, a podsjećam vas, u novinama ste se hvalili da je Pula gospodarska velesila u Hrvatskoj od sada. Pa zato ne vidim razloga zašto se ne može, pazite, kad se kaže povećati potpore umirovljenicima za 100%, zvuči kao da sam ja megaloman. A sad ću vam reći o kakvim se iznosima radi. O kakvim se megalomanskim iznosima radi. Dakle, kaže ovako: u vašem prijedlogu sada novom prijedlogu, znači gdje idete sa tom poboljšanom situacijom, ste rekli umirovljeniku samcu, i neka ovo javnost čuje, umirovljeniku samcu sa prosječnim mjesečnim prihodima od 1250 kuna. Znači, možete si zamisliti da imate mjesečni prihod od 1250 kuna. Vi ste se udostojili da ćete sad po novom, ako se to izglasa, znači po novom, po ovoj boljoj, ne smijem biti temperamentan, po ovoj boljoj verziji ćete dodati toj osobi, tom umirovljeniku, 600 kuna u tromjesečnom razdoblju. Što znači, to neće biti ni 600 kuna na mjesec, nego će to biti 200 kuna jedan mjesec, pa 200 kuna drugi mjesec, pa 200 kuna treći mjesec. 1250 kuna će tako biti 1450 kuna. Gospodine gradonačelniče, da li biste vi mogli živjeti sa 1450 kuna u Puli? To je moje pitanje vama. Drugo, da li se makar malo, opet neću biti temperamentan, ali mene bi bilo stid, znači da mi građanin koji ima 1250 kuna, da se vi tu prepucavate sa oporbom koja je tražila da umjesto 500 kuna kako je bilo 12 godina,
da im to povećate na 1000 u tromjesečnom razdoblju. Ne, treba se ići sitničaviti oko tih stvari. Zašto sitničavite oko tih stvari? Ja ne vidim razloga zašto se sitničavi s tim stvarima i zašto šaljete poruku da je to nemoguće. Gospodine gradonačelniče, imate i platno i škare. Znači, vi to možete napraviti. S nama je na onom sastanku sjedio vaš zamjenik, gospodin Cvek. Evo, ja apeliram i kod njega. On je često među građanima, često se rukuje sa umirovljenicima i pozdravlja ih. Razmislite još jedan put. Možda bi se moglo ipak napraviti ta promjena, da im se malo više ipak pomogne. Dakle, vi ste u ovom novom prijedlogu rekli, kako sam već rekao, 1250 kuna je kao jedna razina i njima će se dati 600 kuna u tromjesečnom razdoblju, 200 kuna svaki mjesec. Oni koji imaju prihode do 1650 kuna, rekli ste da bi njima ste već malo smanjili, srezali, da bi njima bilo 500 kuna tromjesečno i sad, neću ja dugo duljiti, ali mislim da ste poantu skužili, a prihode osoba koji imaju 2100 kuna, to bi se moglo nazvati da je to razred ekstra, mislim, bogataša ili šta, bogatih umirovljenika. Znači, to su oni koji 2100 kuna mjesečno imaju za sav svoj život. Njima ste ipak rekli da ne možete im dati ni 600 ni 500, nego 400. Ali ne svakog mjeseca dodatka, nego u 3 mjeseca. Znači, to nije nanke 150 kuna za svaki mjesec. Ja se nadam da shvaćate da to je crkavica. Zašto se ne potrudimo? Evo, ja nisam tu u formi vlasti, ali imam podjednaku jednu razinu razgovora s vama jer smo zajedno u gradskom vijeću. Zašto se ne potrudite da kad smo već gospodarska velesila, kad smo već najjača ekonomija gradska u Hrvatskoj, sad sam uslikao i stavili ste na ulaz u gradsko vijeće veliko priznanje za 2019. godinu da je Pula najbolji hrvatski grad za gospodarstvo. Pa zar nije veličina upravo u nama kad imamo da pokušamo onima kojima je najteže pomoći? I zaključit ću, ako smijem, imam li još minutu? Zaključit ću samo još s jednom, sa nekoliko rečenica. Pročelnica Elvira Marjanović je lijepo navela u ovom dokumentu, ja razumijem i razlog zašto je to navela. Navela je jednu priču, kaže, aktualna vrijednost mirovine, bla, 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 nije usklađena, Republika Hrvatska je kriva, Zagreb je kriv. To zato jer je očekivala da ću ja ovako reći, ali gospođo Elvira, imate na početku te stranice, znači pod 2 obrazloženje, ono prvo što vi pišete je sljedeće. Zakonom o socijalnoj skrbi utvrđeno je da su jedinice lokalne samouprave jedan od nositelja djelatnosti socijalne skrbi. I kasnije u drugom odlomku, Zakon o socijalnoj skrbi omogućava jedinicama lokalne samouprave da u skladu s proračunskim sredstvima stanovnicima svog područja osiguraju novčane pomoći i socijalne usluge. Znači vi, s obzirom na novu situaciju, da smo mi najjača ekonomija u Hrvatskoj, zašto se ne nasmijete kad to znate? Zašto ne kažete pa ponosni smo, jesmo? Ako jesmo, piše tamo plaketa da jesmo, onda jesmo. Dajmo malo više umirovljenicima kojima je najteže. Zašto? Jer mi to možemo, jer imamo odakle.